Vjerojatno sve znate da je i danas radila Državna agencija za zaštitu istragu, ne znam koga zaštićuju, ali to radila je. Ona je, bio sam danas kod njih na razgovoru koji je bio vrlo korektan s njihove strane, a što se tiče onih tereta što se stavlja na onaj meni i predsjedniku, je vrlo smiješno. Moje kolege iz parlamenta su me zvali i rekli vrlo žalostno da smiješ. Ono što vam ja mogu reći, taj projekat zvani Patriot, to će brzo propasti, mi trebamo raditi stranku, mi trebamo izgrađivati stranku našu na čelu sa našim predsjednikom Živkom Budimirom i ona će sigurno uspjeti. Ona će zaživjeti u čitavu Bosnu i Hercegovinu, svim općinama. Zaživjela je u Posušju, za par dana zaživjet će u Ljubuškom, tu su momci iz Ljubuškog isto, zaživjet će u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, iako su mnogi bili skeptici kad ne može taka stranka zaživjeti u ZHŽ-u. Ovdje šta treba znati, da je vrlo bitno ko je lider. Lider je čovjek koji nas može voditi, lider je Živko Budimir, za razliku od prošle stranke koja nam je bila odlična stranka, ali nažalost lider je bio takav kakav je vaš sumještan i moj prijatelj. Ja vam ne bi duljio, sigurno ćete vi čuti puno bolji i kvalitetniji govor od predsjednika Budimira. Samo bih vas pozdravio i rekao da idemo hrabro dalje, da nas ništa neće pokolebati, a pogotovo ne ovakve smiješne konstrukcije i optužbe. Hvala. Pa evo, ja ću vas pozdraviti onako kako ste vi navikli da vas ja pozdravljam. Nalazimo se u našem Posušju i pozdravit ću vas najstarijim hrvatskim pozdravom, hvaljen Isusi Marije. Mnogi su pokušali kroz ovo vrijeme, otkako je krenuo ovaj projekat stvaranja stranke Pravde i povjerenja, raznoraznim konstrukcijama, lažima, klevetama, zaustaviti ovaj projekat. Pa jedna od tih laži koja se pokušava plasirati od strane, nažalost, nekada naših stranačkih kolega, kako je Živko Budimir promijenio i vjeru, promijenio i naciju, promijenio svoje životne stavove. No oni koji su imali prilike slušati me, što govorim i kako govorim i na stranačkim skupovima stranke Pravde i povjerenja, a evo imat ćete i vi večeras priliku čuti, moći će se uvjeriti, a oni koji su čuli uvjerili su se, da ništa od toga nije istina i da su sve to pokuša i da se dezavuira jedan projekat koji zaista ima šansu i ne samo da ima šansu, nego koji jedini u pravoj mjeri može odgovoriti trenutnim uvjetima u Bosni i Hercegovini i trenutnim zadacima koji se nalaze pred nama političarima. Pa evo, iako je Željko prije mene nešto progovorio vezano za ova današnja dešavanja, moram se ja na to kratko osvrnuti i reći da srcem želi jedno govoriti večeras s vama ovdje, no razum ne dozvoljava. Želio bih otvoreno progovoriti o svemu ovom što se dešavalo danas i u predmetu Željko Asić i što se dešavalo sa mnom u onom predmetu Patriot koji je Željko spomenuo, što se sve to dešava, no međutim oni to rade vrlo vješto, pa se još uvijek vodi istražne radnje, istražni postupci, pa mi onda ne smijemo o tome govoriti, no u svakom slučaju ponovit ću ovo što je Željko rekao. Sve ovo što je urađeno danas, da nije žalosno, bilo bi smiješno. Bilo bi smiješno da se događa u jednoj državi, da se privodi predsjednik pod nekakvim konstrukcijama i optužbama. Bilo bi smiješno da se privodi jedan zastupnik u parlamentu, jer imali smo i privođenje zastupnika u parlamentu Bosne i Hercegovine. Da se parlamentarno povjerenstvo za imunitet čudi tome da je priveden zastupnik, da o tome ne zna. Oni ne znaju ništa, da parlament nije uopće o tome obaviješten. No živimo u državi, kako je Mira rekla na samom početku, državi apsurda. I onda nije čudo da se ovakve stvari dešave. No pitamo li se zašto živimo u državi apsurda? Zašto nam se sve ovo dešava? Ima li tu imalo naše krivice? Ili ćemo poput Nojeva gurati glavu u pjesak i krivicu prebacivati vječno na neke druge? Ja sam se već odavno posuo pepelom i rekao da, u svemu ovome ima i moje krivice. Ali jednako tako, vrlo otvoreno, govorim da ima krivice i svih nas. Ne mislimo ovdje samo na Hrvate u Bosni i Hercegovini.
Ali kada govorim o tome, onda prije svega mislim na sebe i na svoj narod. Jer najteža pozicija u Bosni i Hercegovini jeste pozicija hrvatskog naroda. I ona je takva upravo zato što smo najmalobrojniji. Naša je budućnost najneizvjesnija u Bosni i Hercegovini. A pitamo li se tko nas to vodi i kako nas vodi 17 godina, evo, od kako je nastao mir u Bosni i Hercegovini, tko to vodi hrvatsku politiku i kako vodi hrvatsku politiku? Koji su rezultati politike nakon 17 godina? Pa svi mi nešto imamo u životu i nešto smo radili u životu. Pa smo se vjerojatno nakon određenog vremenskog roka zapitali da li je to što radimo dalo očekivani rezultat. Evo mi stariji koji sjedimo ovdje imamo i djecu. Pa se preispitujemo, odnosno preispitujemo to što naša djeca rade, da li je to ispravno ili nije ispravno. I onda sebe ne mogu zapitati kako to da mi kao narod 17 godina nismo podvukli crtu i zapitali se koji su rezultati onih koji nas vode. A vode nas eto 17 godina. Koji su rezultati onih koji vode ovu državu? Ja znam da je vjerojatno među vama ovdje bilo onih kojima nije bilo baš prijatno što je intonirana himna Bosne i Hercegovine. Ali ti koji vas vode, zajedno i mene sa vama, 17 godina slušaju tu himnu, odnosno manje, lažem, nije 17 godina od kako je usvojena, čini mi se, prije 10 godina u parlamentu Bosne i Hercegovine. I ne smeta im kada sjede negdje u institucijama, bilo države, bilo federacije, i slušaju tu himnu, onda kada se vrate među nas, odnosno među vas, poput pravih licemjera, govore nešto sasvim drugo. Ili čak treće. E pa ja sam odlučio u politici ne biti licemjer. Jednom sam rekao na jednom skupu, kada je počelo ponovno raseljavanje Hrvata koji su naseljeni u Drvar, a koji su po 5 do 6 puta prije toga već raseljavani sa raznoraznih područja, da je dosta toga da neko moj narod seli sa kesama u rukama po 5 ili 6 puta. Da je vrijeme da svom narodu počnemo govoriti istinu. I da sam ja svjestan toga da se u politici nekada mora igrati i prljavo. Ali je neoprostivi grijeh ako se prljavo igra prema svom narodu. A ne da mi se čini, nego sam u to duboko uvjeren i mogao bih o tome zaista satima govoriti koliko se je prljavo igralo od strane hrvatske politike upravo prema hrvatskom narodu ovdje u Bosni i Hercegovini. I o tome otvoreno govorim i u Zagrebu, o tome otvoreno govorim i u Sarajevu, u Mostaru i evo ovdje u Posuši. Ali da ne bih previše o tome govorio, ja znam da vi očekujete da ja nešto kažem i o stranci Pravde i povjerenja. Prije svega, zašto naziv stranka Pravde i povjerenja? Zašto nema nacionalnog predznaka u stranci? Odnosno u imenu stranke? I zašto baš ta dva sinonima u imenu Pravda i povjerenje? Pa ću ovako reći. Stranka Pravde i povjerenja iz tog razloga što smatram da su to dvije kategorije koje najviše nedostaju u društvu u Bosni i Hercegovini. Mi možemo govoriti o tome da je Bosna i Hercegovina pravna država. Da, ima zakone. Ali kako se ti zakoni primjenjuju i da li se jednako primjenjuju na sve? To nije pitanje pravne države, nego pravde u toj državi. I ja sam duboko uvjeren, vjerujem i većina vas koji sjedi ovdje, da te takve pravde u Bosni i Hercegovini nema. Da nismo svi isti pred zakonima u Bosni i Hercegovini. Ni kao pojedinci, ni kao kolektiviteti. I da to jednostavno tako dalje ne može opstati. I u nekoliko svojih intervjua, a i u ovakvim nastupima, ja uporno ponavljam. Ne možemo mi prihvatiti to da nas štite nekakve organizacije, da nas štite nekakve političke stranke, institucije. Nas mogu štititi kao ljude, znači kao pojedince, ali i kao narod. Samo institucije ove države. I njeni zakoni. Ako nas ne štite institucije, onda ćemo uvijek biti izloženi ovakvom šikaniranju kakvom smo izloženi sada. I zašto povjerenja?
Pa zato što je Bosna i Hercegovina društvo u kome je u potpunosti nestalo povjerenje. Ne više samo povjerenje jednog kolektiviteta, odnosno jednog naroda u drugi narod, nego nestalo je povjerenje i unutar naroda, i to s razlogom je to povjerenje nestalo. Jer način na koji se ponašaju ljudi koji se nalaze na vlasti u Bosni i Hercegovini, a i ja sam jedan od tih koji se nalazi na vlasti, je uzrokovao potpuni gubitak povjerenja građana ove zemlje u institucije ove zemlje. Ja sam evo ovdje došao direktno s puta jer sam se vratio danas u Bosnu i Hercegovinu. Pri odlasku iz Bosne i Hercegovine kupio sam najnovije izdanje Slobodne Bosne. Vi, većina vas ovdje ne čitate te novine jer one vjerojatno ovdje ne dolaze. No međutim, u tim novinama je vrlo zorno, argumentirano, opisano što se to dešava sa gradnjom autoceste u Bosni i Hercegovini. I tu lijepo piše kako je u ovoj godini predviđeni proračun za gradnju dionice od 47 km, čini mi se da je 47 km u pitanju, nekoliko dionica, ne jedne, koji je bio 980 i nešto miliona maraka, probijen za oko 400 miliona maraka. I niko ne istražuje gdje je to potrošeno tih 400 miliona maraka. Ali se privodi danas Željka Asića, prije nekih 6 mjeseci, odnosno 7 mjeseci mene. Tu su prisutne kamere, tu je, pravi se igrokaz oko toga. Mene se predstavlja kao nekakvog šefa organizirane kriminalne skupine. U tu kriminalnu skupinu stavljaju se ljudi koje ja jedva i poznajem. A ovo niko ne istražuje. A to je samo jedan detalj. Detalj. E zato su građani ove zemlje izgubili povjerenje u institucije, zato su izgubili u ljude koji predstavljaju tim institucijama, pa smo čak došli do toga da smo počeli gubiti povjerenje u svoje susjede. Evo, neku večer mi sjedimo u jednom društvu u Sarajevu, među dosta uglednim ljudima iz Sarajeva, koji su sa nama sjedili zato da se pridruže Stranci pravde i povjerenja. I jedan od ljudi je direktor jednog od poduzeća koje je ovih dana vrlo često spominjeno. Ne želim govoriti o imenima zato da na takav način ne olako ne diskreditiram ljude. I priča onome što se dešavalo u tom poduzeću u posljednjih godinu dana i znate kako priča? Potiho. Toliki je strah ušao u ljude da se jednostavno boje progovoriti istinu. Nema više povjerenja ni u koga. Jer ne znaju, ako to negdje ispričaju, kome to može biti preneseno, kakve će biti posljedice po njih, pa koliko sam samo puta ovih 7 mjeseci, odnosno 8 mjeseci od kako smo formirali stranku, čuo, ja vas podržavam, ali ne smijem, bojim se, dijete će mi ostati bez posla, ja ću ostati bez posla, dijete mi se neće zaposliti. Pa to je takav strah ušao ljude da ja to ne mogu sebi jednostavno objasniti. Ali na koncu, zašto si to ne mogu objasniti? Zato što, evo, sve ovo što sam prošao i što prolazim, i ja, i ljudi koji komuniciraju sa mnom, koji se druže sa mnom, jer ja, evo, večeras u šali nekog svom kolegi, generalu i prijatelju, Dragi Dragičeviću, Drago, ti si na redu vjerojatno idući petak ili neki drugi petak. Jer oni ciljano biraju petak, to je udarni dan kada svi prate medije, kada eventualno mogu pred sudom pokušati nešto izmučkati, jer tada radi dežurni sudac, pa zato to tako rade, jer se čovjek previše druži sa mnom i previše me podržava. Ali vjerujte mi, mene to nije uplašilo. I neće me uplašiti. Jednako kao što sam 1991. godine bio spreman poginuti za obranu hrvatskog naroda, prije svega Hrvatske države 1991. godine, a onda tijekom rata i ovdje u Bosni i Hercegovini za obranu hrvatskog naroda, tako sam danas, vjerujte mi, spreman poginuti za istinu. Pa dosta je više ovoga što proživljavamo. Zašto ne sa nacionalnim predznakom? Pa zato što su rađene analize, nisam ih ja sam radio. Radili su ih eminentni ljudi iz Hrvatske s kojima ja komuniciram i kojima vjerujem, ali koje su i moje takve, da je najmanje 30% Bošnjaka u Bosni i Hercegovini koji nas Hrvate doživljavaju kao prijateljski narod. I koji žele sa nama izgraditi normalnu odnosu. I to je vrlo kritična procjena. Najmanje 30%.
Međutim, neće niko od tih Bošnjaka glasati za stranku koja ima hrvatski nacionalni predstav. Oni glasaju za bošnjačke nacionalne stranke ili SDP koji je isto tako bošnjačka stranka. I onda te stranke, koristeći i te glasove, djeluju u izvršnoj vlasti i zakonodavno onako kako djeluju, a to je isključivo u korist bošnjačkog naroda, a počesto i na štetu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. A ono što mi imamo, kroz dosadašnje izbore koji su prošli, da su svi Hrvati izašli na glasanje, mi ne bismo uspjeli dobaciti do trećine zastupnika, jer da izlazimo mi, svi izlazili bi svi Bošnjaci. Mi ne možemo dobaciti do trećine zastupnika u zastupničkom domu. Trenutno u zastupničkom domu Željko molim te ispravi me ako griješi, ali mislim da je 24 Hrvata ukupno. Od toga neki od njih kroz SDP, jedan čak kroz SDA i neki kroz stranku Radnog za boljitak. Znači, hrvatske nacionalne stranke imaju, čini mi se, 15 Hrvata. 16 Hrvata u zastupničkom domu. Pazite, 16 od 98 zastupnika. 98 zastupnika u zastupničkom domu federacije. I stranke sa hrvatskim predznakom u tom istom zastupničkom domu imaju 16 zastupnika. I zato stranka koja će u svom sastavu imati i one Bošnjake koji Hrvate doživljavaju kao prijateljski narod, jer mi smo u onim vremenima kada im je bilo najteže 92. godine i pokazali da smo, pružili smo ruku prijateljstva. Ono što se izdešavalo kasnije, povijest o tome dati svoj sud, da ga ja ne daju večeras. Ja ga imam, ali neću zloupotrijebiti ovaj skup da govorim o tome što se dogodilo. I pod čijom dirigentskom palicom se to dogodilo. I zašto onda ne uraditi nešto što razum nalaže i što je u biti pravo rješenje kad je u pitanju Bosna i Hercegovina i pozicija hrvatskog naroda u Bosni. A to je napraviti političku opciju u kojoj ćemo zajedno sa Bošnjacima koji nas doživljavaju kao prijateljski narod i koji žele izgraditi ponovno normalne odnose između Hrvata i Bošnjaka, a bez tih normalnih odnosa nema nama opstanka u Bosni i Hercegovini. Ako neko misli da će apetiti neke velikobošnjačke politike, a ja o njoj imam hrabrosti govoriti i govorio sam i u sred Sarajeva i u sarajevskim medijima, da postoji velikobošnjačka politika. Nestati ako uspiju realizirati to da središnja Bosna, odnosno srednja Bosna i Hrvati srednje Bosne napuste Bosnu i Hercegovinu i srednja Bosna ostane njihova, da će se time ti apetiti zadovoljiti, onda se grdno varaju. I iz tog razloga ja sam uvjeren u to da je ovo put kojim možemo prije svega zaštititi hrvatske nacionalne interese u Bosni i Hercegovini, ojačati poziciju hrvatskog naroda, a onda i izgraditi institucije koje će omogućiti da sve svoje i ambicije i ona prava koja i kao narod i kao pojedinci imamo, ostvarimo u toj Bosni i Hercegovini. I zato stranka Pravde i povjerenja koja će uspostaviti istinsku provedbu pravne države u Bosni i Hercegovini i osigurati da ovo bude i pravedna država, ali jednako tako i izgraditi povjerenje među svim ljudima koji u njoj žive. Hvala vam. U vremenu montiranih procesa, evo pošto trebamo mnogo mudrosti u stranci povjerenja, ja bih citirao jednog filozofa, on se zove Konfucije, dolazi iz pradavnih vremena, znači govori o mudrosti. Znači, tri su postavke, odnosno tri su njegova puta ka mudrosti. Prvo je razmišljanje. To je najplemenitiji dio toga puta. Druga stvar, to je odgoj. Možemo reći da je to najlakši dio. Treća stvar je iskustvo. Ali ono najgorše iskustvo, tako će izraziti. Znači, upravo sinteza ovih loših iskustava, sinteza ovih mudrosti, upravo nam može omogućiti da zaobiđemo sve ove prepreke, da preskočimo akciju Patriot
i da uspješno služimo stranci pravde i povjerenja. Hvala vam lijepo. Živjeli. A sada ja bih još jednom dao mikrofon predsjedniku stranke i povjerenja, gospodinu Živku Budvire, da vam se još jednom obrati. Hvala. Neću ovaj puta dugo, kao malo prije, želio bih prije svega čestitati Ici i svim izabranima večeras, dopredsjednicima i članovima izvršnog odbora, predsjedniku i članovima nadzornog odbora, odnosno i Tonki, ne znam je li gospođa ili gospođica, također na izboru u nadzorni odbor. Pa evo, moram se sada na koncu malo i našaliti. Želja Asić je prvi govorio večeras, mogao je ostaviti na vas dojam da je upašen ili bilo što, međutim on je iscrpljen i nije ništa čovjek nije danas, jedno čeka da završimo da nešto i pojede. Nakon mene koji sam također onako malo emotivno još to govorio o svemu tome, ne sa namjerom opet da vas upašim, nego upravo suprotno, da vas ohranim. Onda dođe Mira pa reče bit će tu i padanja i svega. Ma nije to tako, nemojte se ni bojati, nije ova stranka pod nikakvim posebnim pritiskom, pod nikakvim posebnim progovom, to sam ja kao čovjek i moji najbliži suradnici. Jer je to normalno za očekivati od onih koji se osjećaju od nas ugroženima. A osjećaju se ugroženima na svojim pozicijama, onda se osjećaju posebno ugroženima za sve ono što su radili kroz ovo vrijeme. Jer dođemo li mi u priliku odlučivati tome kako će se sa njima postupati, neće oni moći ovako lako izaći kako mi izlazimo. Još jednom čestitam izabranima, hvala vam što ste došli u ovako velikom broju i neću više govoriti hvala vam, jer smo od danas jedan tim i radit ćemo zajedno na ovim ciljima koje smo si postavili, a to je, rekli smo, očuvanje Bosne i Hercegovine, to je zaštita hrvatskih nacionalnih interesa i jednakopravnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, to je borba protiv korupcije o kojoj nisam govorio, to je ekonomski oporavak Bosne i Hercegovine, na koncu Bosna i Hercegovina zemlja znanja. Ali o tome ćemo drugom prilikom malo više, a sada ostanimo malo u druženju zajedno i porazgovarajmo i proveselimo se što je danas formirana podružnica i u Posušju. Hvala lijepo.